Osjećam se tako, osjećam se tako, osjećam se tako, osjećam se tako. Osjećam se tako? Nepromišljeno. Tigrić Max. U divljoj džungli živjela je raznovrsna skupina životinja. Među njima vladao je sklad, jer su mali slušali velike, a vođe velikih bili su pravedni i iskreni. Vođa tigrova, Matija, okupio je cijelu družinu oko torte. Njegov sin Max navršio je godinu dana. Sretan rođendan, Max! Hvala vam. Ajme, pa ja sam u ovoj džungli proveo već 365 dana. Jesi, sine, tek 365. I još te mnogo divnih dana čeka. Još si dijete. Uživaj u tom bezbrižnom razdoblju. Ali tata, već sam veliki dečko. Mogu biti vođa tigrića, poput tebe. Sve u svoje vrijeme, sine, sve u svoje vrijeme. Sada se samo igraj i uživaj. Ne zamaraj se odraslim brigama. Rekavši to, otišao je i ostavio Maxa i njegove prijatelje same. Svi su bili veseli što je Maxu rođendan. Jedino mu se prijatelj Nik podsmjehivao. Ako si ti tako veliki vođa, onda nas nekamo odvedi. Ali nećeš, jer još uvijek moraš slušati taticu. A tatica ti ne da van naše nastambe. Ajme, kako si ljubomoran. Cijeli si pozelenio. Krenite svi za mnom. Idemo istražiti džunglu i ne bojte se, znam put. Kako znaš put kad nikada nisi smio izaći iz naše nastambe? Max je shvatio da je uhvaćen u laži, ali odlučio je pri njoj ostati. Nije htio riskirati svoj ugled, pogotovo ne pred Nikom. Izašao sam već puno puta. Tata me vodio sa sobom. Svi su ga zadivljeno pogledali, a Max se osjećao vrlo posebno. Blago ti se! Što si sve vidio? Vidio sam ogromno jezero. 100 puta veće nego ovo naše. Tamo sam upoznao divovsku kornjaču. Rekao je Max svoju novu izmišljotinu. Aha, vjerojatno si vidio i zmaja kako leti iznad jezera. Dođi i vidi. Neću vas 2 put voditi do velikog jezera. Idemo! I tako se skupina malenih tigrova zaputila prema nepoznatom dijelu džungle. Svakim je korakom Max postajao sve nervozniji. Njegovi prijatelji shvatili su da nešto nije u redu. Već smo jako daleko otišli. Max, gdje je to jezero? Gladna sam i žedna. I ja. Umirem od žeđi. Još malo izdržite, samo što nismo tamo. Rekao je Max hineći da zna put. No u tom trenutku iza sebe začuje riku leoparda. Šta vi, tigrići, radite na našem teritoriju? Zasigurno nam žele nauditi. Nismo u dobrim odnosima već godinama. Matija je sigurno mislio da ćemo se smilovati ako pošalje djecu. Upravo si. Pozovi ostale. Odmah! Napad! Tigrići od straha nisu ni beknuli. Samo su se pogledali i potrčali glavom bez obzira. No leopardi su bili stariji od njih, te samim time i puno brži, pa su ih ubrzo dostigli. Smilujte nam se, molim vas. Ja sam kriv. Ako ikoga morate kazniti, onda kaznite mene. Kriv? Za što? Ti si klinac, ne lupetaj. Leopardi nisu imali milosti. Znali su da u džungli jedino najjači opstaju. Ni u koga nisu imali povjerenja. U pomoć! Povikao je Max, a pridružili su mu se i ostali tigrići. U pomoć! U međuvremenu, Matija i čopor tigrova lutali su džunglom tragajući za nestalim tigrićima. Srećom, čuli su njihova zapomaganja u daljini i potrčali prema njima. Dolazim, sine! Jedan od leoparda nasrnuo je na Maxa, no Matija ga je u zadnji čas zaustavio, a ostali tigrovi napali su druge leoparde. Sklonite se, djeco! Unatoč brojčanoj nadmoći leoparda, tigrovi su bili iskusniji te su se borili s nevjerojatnom snagom. I ubrzo uspjeli otjerati sve leoparde. Tata, jesi li dobro? Ovo je bilo zabavno, kao da smo u nekoj akcijskoj sceni. Nina mu je uputila ozbiljan pogled. Nije vrijeme za šalu, Nik. Max,
Što je ovo bilo? Zašto si nas ovdje doveo? Ti si ih sve odveo izvan nastambe. Sine, svima si ugrozio živote. Zašto me nisi slušao? Jako mi je žao zbog svega, tata. Lagao sam. Nik me isprovocirao, a ja se nisam htio pred svima osramotiti. Rekao sam im da si me ti odveo do velikog jezera i da je upoznao divovsku kornjaču. Dobro, Nik, dosta. Sad nije vrijeme za provokacije. Max se osjećao krivim. Znao je da je njegova laž uzrok njihove nevolje. Sine, nek ti ovo bude škola. Lagati se nikad ne isplati, vjeruj mi. Budi iskren i drugi će te dvostruko više poštovati nego ako se kriješ iza obmana. Max, znaš da te mi volimo bez obzira na to jesi li vidio jezero ili ne. Trebao si nam reći istinu. Moramo se moći osloniti jedni na druge. Pa prijatelji smo. Iako sam te isprovocirao, nisam htio da se nešto ovakvo dogodi. Max se osjećao bolje, jer je istina konačno izašla na vidjelo. Znao je da će svoje ponašanje morati popraviti i da svojim prijateljima više neće smjeti lagati. Ispričavam se zbog svega. Više nikad neću lagati. Hvala vam što ste me podsjetili na važnost iskrenosti. Nik je Maxa zagrlio i šapnuo mu u uho. Vjerujem da ćeš nakon ovog iskustva znati kako se treba ponašati budući vođa čopora. Max je na to Niku uputio širok osmijeh, te su se svi zajedno zaputili prema nastambi. Nakon objeda i kupanja, svi su došli k sebi pa se okupili kako bi promatrali zalazak sunca. Max je svima ispričao što se toga dana dogodilo i napokon mu je pao kamen sa srca. Ostali su tigrovi sa svima podijelili vlastite male laži, a večer je završila u smijehu i vedrini. Među tigrovima se povjerenje dodatno osnažilo i svi su postali bliskiji, a samim time im je zajednički život postao skladniji i ispunjeniji.